put pređen od Doriana Greja do glazbene institucije kakvom se danas na hrvatskom estradnom nebu smatra Massimo, protagonist glazbene priče koja je ovog vikenda okupirala kampu Solitudu u sklopu programa Ljeto u Valamaru. Nedavno je objavljen i novi album Sada na kojem je surađivao s brojnim glazbenicima. Nije lako, od 400-tinjak recimo prijedloga koje ljudi šalju, dakle od svega toga prođe možda jedna pjesma. A ostalo su sve rad sa kompozitorima i imam veliku sreću, uvijek ono najbolje čuvaju za mene. Tijekom godina stvorila su se prijateljstva, pa je Massimo u Dubrovnik stigao dan prije koncerta i u dobrom društvu bio uz hrvatsku nogometnu reprezentaciju. Bilo je stvarno fenomenalno, predivno druženje i baš mi je drago da sam u Dubrovniku odgledao tu povijesnu utakmicu. Massimo je uzor mnogim mladim glazbenicima koji ne kriju želju surađivati upravo s njim, a on im je uputio nekoliko korisnih savjeta. Neka iskreno rade to što rade, neka budu potpuno posvećeni tome i neka ne budu samo pjevači, neka budu instrumentalisti, neka budu glazbenici. Puno je bolje biti glazbenik nego pjevač. Odličnim odabirom izvođača Valamar grupacija nastavlja oduševljavati, pa je zavjerovati da će uslijediti novi koncerti koji će Ljeto u Valamaru učiniti neponovljivim.